na početku hvala vam lijepo, dragi prijatelji Hercegovke, Hercegovci, Hrvatice i Hrvati, na potpori koju ovo večer pružate ovdje u Čitluku, Savezu za Hrvatsku, ali ja bih možda rekao, nisu važni ovih 8 političkih opcija koje čine Savez za Hrvatsku. Važni su naše namjene. Važno je zajedništvo, a to zajedništvo i tu poruku šalje i Savez za Hrvatsku. Zajedništvo 8 političkih opcija koje su se ujedinile i koje i u Hrvatskoj čine jaku političku snagu, odlučnu da stvori ono što smo 90. godina, kada smo stvarali Hrvatsku državu, kada smo se branili i obranili od velikosrpske agresije, ali isto tako i ovdje i vi u Hercegovini, u Bosni i Hercegovini, kad ste morali braniti svoje domove, ono o čemu smo maštali svi. To o čemu smo maštali imamo samo djelomično. Svoju državu imamo, ali tu državu moramo urediti. Kako u Hrvatskoj, tako i ovdje u Bosni i Hercegovini. Ne mogu ovdje Hrvati u Bosni i Hercegovini biti u drugom, trećem ili ne znam kojem planu. Jer Bosna i Hercegovina je i država hrvatskog naroda. Bosna i Hercegovina je za nas Hrvate, za hrvatski narod, domovina. Isto kao što je to. I to ne odričemo, jer smo uvijek kao narod bili objektivni, kao što je Bosna i Hercegovina i domovina i druga dva naroda. Ali Bosna i Hercegovina je isto tako i država hrvatskog naroda. Do sada ovdje ne da se ne osjeti, nego hrvatski narod u Bosni i Hercegovini nema jednako pravan položaj sa druga dva naroda. I Savez za Hrvatsku u odnosu na Hrvate u Bosni i Hercegovini to želi promijeniti. I za to tražimo i vašu potporu. Naravno, ako mislite da treba dati potporu za to, a ja sam uvjeren da tako mislite. Da li će to biti entitet hrvatskog naroda, treći entitet ili nešto drugo, o tome ćete vi odlučiti. Ali da ovdje moramo imati jednaka prava u svakom smislu, jer je to naša domovina ovdje u Bosni i Hercegovini, to je sigurno. Ako treba mijenjati rušit Dejton, onda Dejton treba promijeniti. Ako treba promijeniti ustavne promjene ili zakone koji omogućavaju i koji će dati sigurnost hrvatskom narodu, onda to treba učiniti. A mi smo spretni i ovih 8 političkih stranaka Saveza Hrvatsku da to u Bosni i Hercegovini učini i da se za to zajedno s vama izbori, kako se ono kaže, ako treba, do posljednjeg dana. Jednom to izmipar. Znam da su prije mene moji prijatelji puno govorili. Nemam namjeru za ovom govornicom ponavljati. Želim se vratiti i u Hrvatsku, našu zajedničku domovinu, pa samo se podsjetiti na nekoliko stvari. Od 2000. godine na ovamo, vama je poznato, u Hrvatskoj su se mijenjali i SDP i HDZ na vlasti. Ono o čemu smo maštali 90. godina, u vrijeme Domovinskog rata, kako ćemo urediti državu koja će biti za dobrobit hrvatskog naroda, koja će biti oličenje razvoja, prosperiteta i u kojem će se dobro živjeti i naši mladi, i radnici, i poljoprivrednici, i ribari, gdje će umirovljenici imati dobru zasluženu mirovinu od koje će moći pristojno živjeti, nije se ostvarilo. Nije se ostvarilo zbog, uzimam si pravo to reći, divljačke pretvorbe i privatizacije,
zbog kriminala, korupcije, lopovluka, nažalost, od pojedinaca. Kad netko kaže čitav narod je sudjelovao u nečem, nije čitav narod sudjelovao, pojedinci su sudjelovali. Nisu svi članovi političke stranke sudjelovali u lopovluku, nisu. Samo pojedinci, samo čelnici. I u tome pravim veliku razliku. Kada kažem da HDZ u Hrvatskoj ima teški teret korupcije, teški teret i lopovluka, onda zaista mislim samo na pojedince. Jer imam puno prijatelja u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, u Hrvatskoj kao što u ostalom imam i ovdje, u Hercegovini, odnosno u Bosni i Hercegovini. Nisu svi lopovi, nisu svi političari lopovi, nisu svi političari korumpirani. Ima puno ljudi koji iz vlastitog uvjerenja ušli su u politiku da bi napravili nešto dobro. A mi evo u Savezu, upravo zbog toga smo se i okupili. U Hrvatskoj želimo da konačno prestane i da se ukine bipolarizacija, dvostranačje, gdje će se sada u ovom trenutku SDP i HDZ, Milanović, Karamarko, nebitna su imena, samo izmjenjivati, a mi ćemo i dalje gledati kako nam se gospodarstvo urušava, kako nestaju radna mjesta, kako je 400.000 ljudi na birovu, kako mladi odlaze i napuštaju svoju domovinu. Isti je to slučaj i ovdje u Herceg-Bosni, u Hercegovini. I tome treba stati u kraj. Imamo dovoljno pametnih, mudrih ljudi, poštenih, moralnih ljudi koji mogu preuzeti odgovornost, a osobito mladi koji mogu preuzeti odgovornost za vođenje države. I na kraju, ono što najviše zamjera, a odnosi se na Bosnu i Hercegovinu, i Hercegovinu i Srednju Bosnu i Posavinu, svugdje tamo gdje ima Hrvata, što zamjeram hrvatskoj politici? Zamjeram što niti u jednom jedinom trenutku Republika Hrvatska sa svojom diplomacijom nije imala jasna stajališta o Hrvatima, hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Kako stajalište imaju sada? Bez obzira bio SDP na vlasti, HDZ, treća, četvrta ili ne znam koja politička opcija. Ovdje u Bosni i Hercegovini su Hrvati, hrvatski narod koji ima pravo na svoju državu i ima pravo na jednakopravnost u odnosu na ostala dva naroda. Ali isto tako ima pravo na punu potporu svoje matice, Republike Hrvatske, da bi se taj jednakopravni položaj osigurao. Jasna stajališta nismo čuli. Savez za Hrvatsku i ovih 8 političkih opcija imaju u tom pogledu jasno stajalište. Uporni do kraja ćemo biti u onome što i kako vi promatrate ovdje situaciju u Bosni i Hercegovini u odnosu na jednakopravnost hrvatskog naroda. Da li je to entitet, da li je to nešto drugo ili treće, o tome Hrvati u Bosni i Hercegovini trebaju odlučiti. A naša obaveza i obaveza Republike Hrvatske da u tom smislu damo punu potporu i da idemo do kraja. I evo, na kraju, hvala vam što nam dajete potporu. Vjerujem da ćete nam dati potporu i na izborima za Europski parlament 25. svibnja. Naravno, i tu mora se daleko putovati da bi se došlo do glasačkih mjesta. I to je jedna igra ovdje u Bosni i Hercegovini koja spriječava da se veliki broj odazove na izbore. Ali dobro, nadam se da ćete listi broj 9 koju predvodi Milan Kujundžić dati povjerenje 25. svibnja na izborima za Europski parlament. I na kraju želim zahvaliti domaćinu Pepi, KKDU, odnosno Krastu, koji je evo organizirao ovu večer druženja i da poslušate što to Savez za Hrvatsku ima vam reći. Ali isto tako želim puno političkog uspjeha
kako HKDU i Hrastu, tako i Hrvatskom savezu ovdje u Hercegovini. Hvala.